Dragi prijatelji, srećna nam svima nova 7532. Vinčanska godina koju mi evo dočeka smo danas na ovom prelepom mestu i predivnom ambijentu. Srećni, veseli i nadamo se da će i ovo vreme koje dolazi biti takvo. Inače, zahvaljujem se organizatorima, prvo snimatelju gospodinu Milanu, gospodinu Dragašu i naravno našoj dragoj Vesni na organizaciji ovoga, jer ovo je veoma značajno za sve nas. Zašto? Pa zbog simbolike. Prvo, mi smo ovdje na Dunavu na nekih 10 kilometara od Vinče, mesta gdje je ponikla ova civilizacija. I ovo što danas slavimo jeste 7532. godina ovoga kalendara, ali to ne znači da mi toliko postojimo, to je samo 7530 godina našeg znanja i umeća čitanja i pisanja i kreiranja kalendara, što govori o kulturi i svesnosti ove civilizacije. Ono što je mene učinilo još srećnijim je nedavno otkriće koje se također desilo nedaleko odavde, a to je otkriće brodova starih, u Viminacijumu, koja je opet tu nekih koju 10 kilometara odavde. Pronađeni su brodovi dužine 20 metara, čija starost je procenjena na 75.000 godina. Prema tome, ovdje na ovom mjestu su plovili brodovi pre 75.000 godina. Živeo je narod koji je živeo u uređenim kućama, u uređenom naselju, po organizovanom, po svim pravilima kosmičke geometrije, po uređenju, po zlatnom preseku, po broju pi i bazi prirodnog logaritma. Sve su to oni znali i poznavali. Pokazali su svoje visoko znanje i svest i svesnost, jer su živjeli u miru, u harmoniji, u slozi. Bavili su se stočarstvom, poljoprivredom, ribolovom. Nisu imali nikakve utvrde, kule, topove, zidine. Imali su potpuno neograđena, organizovana i uređena naselja. Živeli su u ljubavi, miru i harmoniji. Znali su da tkaju, što može da se vidi na skulpturama. Znali su da prave beton, jer evo ovdje dole imate otisak tkanine u betonu, što znači i da su znali da tkaju, i da su tkali, i da su znali da prave beton. Mi smo nasljednici te visoko svesne i napredne kulture, njihova znanja i mudrost nosimo u svojim genima i zato mislim da je naša budućnost veoma svetla. Organizatorima još jednom hvala na dočeku ove lepe nove godine, kada je sunce prešlo iznad Pećke patrijaršije, tako kažu, a nikakav meridijan, Grinić i tako dalje, nego kad je sunce prešlo preko Pećke patrijaršije, mi smo ušli u 7532. Vinčansku godinu. Ja vam je od srca čestitam i želim sve najbolje. Svako dobro. Evo, danas je 2. april 2023. godine i naša mala odabrana družina ljubitelja drevnosti, ljubitelja istorijske istine, okupila se ponovo ovdje na ušću dve reke koje znače civilizaciju i život, da obeležimo Vinčansku novu godinu i da obeležimo naš najdrevniji kalendar na svetu. Ali voljela bih također da ovom prilikom pozovemo sve naše ljude da budemo svi zajedno u jednoj misiji, u jednoj želji da se naša dva prijatelja, Damljan Knežević i Dejan Petar Zlatanović, koji je prošle godine bio ovdje sa nama, a koji su danas u zatvoru, da se podsjetimo njih i da poželimo da što pre budu slobodni ljudi i da nam se pridruže, jer sloboda je ono što nema cenu. Čast mi je što sam na ovom veličanstvenom skupu. Moja poruka bi bila sljedeća, a vezano za situaciju aktuelnu u društvu. Znači, ništa neće poremetiti ovu vlast vezano i za izdaju, prodaju, predaju Kosova, ništa vezano za kriminal. Ovu vlast može samo poremetiti i skloniti ekonomska situacija koja će do kraja godine, po nekim mojim procenama, biti katastrofalna. Znači, svakodnevno uvozimo inflaciju iz inostranstva i svakodnevno smo svedoci ogromnih skokova cena najosnovnijih životnih namirnica za narod. Do kraja godine ukupan dug bi mogao dostići do surovih 100 milijardi evra. Znači, ne pričam na pamet, 100 milijardi evra dugovi države, dugovi kompanija, dugovi banaka i dugovi stanovništva. Tih 100 milijardi evra će jako brzo usloviti godišnju kamatu koju će svi ovi učesnici plaćati oko 5 milijardi evra. Sada je na nivou 3,5 milijarde. To ne može da se izdrži i samo takav ekonomski kolaps dovešće do osvešćenja ovog naroda. Nažalost, ne priželjkujem to, samo govorim realne podatke. Da li će to izvući narod na ulicu, vidjet ćemo, ali beda koja dolazi će biti jako, jako, jako velika. Vlada narodnog spasa za spas Srbije. Jedini način da se spasimo iz tragedije koju su nam nametnuli. Ovo je druga godina za redom da slavimo ovu Vinčansku novu godinu. Kao što se vidi, okupila se najveća srpska elita koja postoji u ovom trenutku i meni je drago da sam tu među vama. Nadam se da će ovo potraje još dugo godina i nadam se da će ono što mi želimo iz pokreta Svetlo brzo da se ostvari. To znači, niko od nas se ovdje ne bori za vlast, nego biramo samo najbolje koji će da se brinu o Srbiji u budućnosti. Eto, toliko ukratko, da ne dužim dalje, želim svima srećnu novu Vinčansku novu godinu, Bože zdravlje iduće godine opet. Čekaj, Ivana, izvini, molim te. Kao svakog džentlmena, a pritom ovakvog dendija, moram te pitam, koliki je tvoj bankovni račun u Švajcarskoj banci? A, ne držim u gotovini. Ne? Ne, držim u metalu. U metalu držiš? Da, duboko pod zemlju. Taj metal je jedna čudna materija. Ljudi se tako trude da iskopaju zemlje, posle ponovo zakopaju, tamo skrivaju, pošto to radi iskusnik, to radim i ja. Znači, dobro sakriveno, da niko ne nađe, da niko ne... Za vremena koja dolaze... Da, za oko su već stigli. Koje su već tu, to je to. Nećeš da sediš. Da vidimo kada je naše društvo. Evo, naše društvo je ovdje. Evo, dođe. Jedan vinčanski pozdrav, život je ljubav. Protektori za sve vrste zračenja. www.pokreti svetlo.com. Poštovane sestre Srpkinje i braće Srbi, evo slavimo Vinčansku 7532. godinu. kako reče moj prijatelj Goran, ne 7532 godine postojanja srpskog naroda, nego 7532 godine naše pismenosti i umenja da brojimo dane, godine, mesece. Svojim začećem ili rođenjem nismo mogli da biramo roditelje, nismo mogli da biramo podneblje, nismo mogli da biramo narod kome ćemo pripadati. Ja sam svojim rođenjem nesvesno pripao narodu koji je narod sa najdužom istorijom, sa plemenitom istorijom, narod pun znanja, umenja i tradicije. Dušmani su nam satrli istoriju. Ne kažu nam koliko postojimo, ne kažu nam koliko imamo znanja i koliko tradicije. Ali zato, zahvaljujući njihovim izumima i izumima našeg Nikole Tesle, imamo internet, imamo upravo ono što su dušmani nama oduzeli, da putem interneta dođemo do istine. Dođemo do istine i do postojanja srpskog naroda. U to ime pozdravljam vas, želim vam svu sreću, svako dobro i srećnu novu Vinčansku 7532. godinu. Živeli! Investiciono zlato, najbolji oblik štednje i ulaganja. www.pokreti svetlo.com. Dakle, svima želim srećnu 7532. Vinčansku novu godinu, koja je svedok našeg porekla i postojanja na ovim prostorima. Globalnom nivou u današnje vreme su kompromitovani, odnosno napadnuti tri osnovna elementa za život: zemlja, voda i vazduh. To se naročito dešava u zemlji Srbiji. Imaju nameru da nam zatruju sve živo, da ne bi mogli ni da dišemo, a ni da se hranimo i pijemo čistu vodu. Pričamo o Rio Tintu i o raznoraznim projektima, zagađenjima iz vazduha i tako dalje. Mi to moramo da odbranimo. Ja stalno čujem da nema ko u ovoj zemlji, da su svi korumpirani i svi su lažljivi i prevrtljivi i svi rade za svoje interese samo. To, ja takve prijatelje nemam. Nemam ni jednog kriminalca u svojoj okolini i znam mnogi ljude koji su izuzetni stručnjaci u svojim oblastima. Dakle, u Srbiji ima puno potencijala, samo nisu na površini zato što je postojala negativna selekcija. Moramo to da okrenemo. Postoji jedan jednostavan recept za osvješćenje naroda. Ja sam živio 11 godina u Singapuru, gde je Li Kuan Ju pokazivao kako se održava zemlja bez kriminala. Znači, ličnom brukom. Svi su bili javno eksponirani koji su bili prekršioci zakona na ovaj ili onaj način, sa drakonskim kaznama. Da počnemo od toga da je za 8 grama bilo koje droge odlazila glava. Desili su, imali su najveći broj smrtnih kazni. Nisam za smrtne kazne, naprotiv, ja sam za radne logore, a ne zatvore, za prinudni rad, jer da se opravda ono što se radi, što se pogrešno radilo, naročito za ove koji su podrivali suverenitet i ustav ove zemlje koji su kršili i prodavali ono što nije njihovo, što je naše svih, odnosno što smo mi od naših predaka nasledili i što treba da ostavimo našim potomcima za budućnost. Kako bi to trebalo da izgleda po singapurskom receptu? Pa ovi reality show programi koji su zagađenje uma i životne sredine u svakom smislu te reči, samo ih pretvoriti u osveživače. Dakle, pravosnažno osuđene podrivače ove države, lopove, kriminalce, drogerante, osuditi na prinudni rad i 24 sata ih snimati kako to izgleda u zatvoru. Kako to izgleda kad se neko ogreši o ovaj narod, o ovu zemlju, o svoje pretke, o svoje potomke, time što je uništavao ovu zemlju. Taj prenos, kad bi gledali, na primjer, naše sadašnje najvodeće političare od Vučića pa nadalje, ja tvrdim da za 3 dana ne bi bilo kriminala u Srbiji. Ako se setimo Sablje, koja je bila posle ubistva, da kažem, streljanja Đinđića, koja je bila očigledan primjer da narod zna da se uplaši i da gleda šta radi, znači da strogo vodi računa o tome da se ne ogreši o zakon, da ne bi završio u zatvoru. E, to bi se desilo sa takvim jednim programom, a to je recept gospodina Li Kuan Jua, koji je vođa Singapura i koji je utemeljivač ove te moderne države koja praktično nema kriminal. Znači, možemo i moraju da pobede snage, ako želimo, snage razuma, znanja i poštenja, ako želimo da preživimo. Toliko. Srećna Nova godina još jednom. Gledajte TV Svetlo. Pomozite TV Svetlo. Dovodimo one ljude koji znaju, one ljude koji vole Srbiju i one ljude koje ne možete da vidite na drugim televizijama. Pomozite i gledajte TV Svetlo. Dragi prijatelji, kolege, saradnici, čestitam vam Vinčansku našu srpsku novu godinu sa 1532. Kao povratnik iz inostranstva posle 30 godina boravka u inostranstvu, raznim zemljama sveta, na raznim meridijanima i raznim iskušenjima i proverama, probama, kvaliteta i tako dalje. I kao povratnik sada mogu da tvrdim i da kažem da mi možemo da postignemo ono što želimo ako imamo jasan cilj. Naš cilj treba da bude oslobođenje kako od globalnog, tako i unutrašnjeg hegemona i jedini način je tome je da imamo veru u sebe, veru u Boga, veru u našu tradiciju, jer je srpski narod istrajao od tih 7532 godine, trajaće i istrajaće i pretrajaćemo ako budemo jedinstveni, jasni u našim pogledima, u našim idejama i zajedništvu i jedinstvu. Hvala vam i još jednom čestitam Novu godinu srpsku. Hvala. Poštovanje. Evo je 7532. godina. To je lični moj uspeh da sam je doživeo, da živim u ovom vremenu, a i mog roda koji je to čak i brojanjem je dosegao do tog nivoa. Kaže se da je Srbija danas okupirana i da je na kolenima. Pa čini mi se da smo mi mnogo puta bili na kolenima, ali nikada nismo bili poraženi. Srbija nije poražena. Gledajte samo koliko mi imamo primjera gde tako nezgodno diramo u prave te njihove vrednosti. Jednog Jokića, jednog Đokovića, ona mala devojčica što je od 35.000 proglašena za najboljeg poznavaoca engleskog jezika. Toliki broj primjera. To nije poražena nacija. To nije poražen gen. Mnogi su rekli imamo ljude. Naravno da imamo. Što je najvažnije, imamo mladost. Prema tome, ja gledam u svetlost ovih vremena koje dolaze. Rečeno je da se nađemo ovde, da proslavimo sledeću na ovaj način. Ne, rekli smo da ćemo drugčije ako se stvari promene. Ja bih očekivao da do sledeće godine se stvari ozbiljno promene. Ali to su vizije, to su osjećanja. Nisu dokazi, ali su dokazi da mi postojimo 7532 godine. Kontinuelno na ovim prostorima i da smo odoleli svim mogućim napadima, da smo u zadnjih vreme 5 imperija rekli ne, neke čak i srušili. Prema tome, ljudi, pouzdajte se u sebe. Ja sam video živeći na zapadu šta znači poražen čovek. Čovek koji više nema svoje ja, nema kuda. On je poslušnik. Tako da, živala Srbija, žive ovaj narod i žive ovaj rod. Evo, dočeka smo Srpsku novu godinu 7532. I veoma sam srećan zbog toga što smo je dočekali, jer smo bili planirani za odstrel, a pretekli smo i preživjeli smo. E sad, jako je bitno da naš narod shvati da mora da se buni, da mora da izlazi na ulice i da mora da učestvuje u rušenju ovog kriminalnog pederskog sistema i ovih gadova i ovih nakaza, deformisanih ljudskih stvorenja koji su nekada bili ljudi. Danas više nisu. To su skotovi, lezbejčure i pederčine. I sa takvim ljudima u vrhu države mi ne možemo ići napred, ne možemo ni da opstanemo. Prema tome, hitno moramo da prekinemo sa njima, moramo da ih odstranimo sa ovih prostora. Neka idu tamo kod njihovih pedera u Englesku i druge pederske zemlje, a odavde da se sklone, da ih ne bi mi sklanjali rukama, što ćemo na kraju morati i da učinimo. Ništa, htedoh ovim putem da poželim puno sreće i zdravlja svima našim gledaocima i svim Srbima koji drže do svoje istorije i svoje tradicije. Srećna vam nova Srpska nova godina, 7532. Da mi budete živi, zdravi i veseli i da uvek budete spremni da branite svoju otadžbinu i svoj narod. Toliko za sada, želim vam sve najbolje, prijatno. Srećna nova godina, 7532. Da bi nastavili ovakva druženja, pre svega moramo rešiti najveći problem, a to je abortus. Znači, to je problem koji niko ne pominje, retko ko, a to je osnova za dalji život. Znači, rešenje je da sprečimo abortuse, da podignemo život, da se deca rađaju, da vratimo ljude na selo i da nastavimo život. Košnice Anastasija za proizvodnju najboljeg prirodnog meda. www.pokreti-svetlo.com. Ja se zovem Bjesnović Pero, Metalo Stogar. Drago mi je da prisustujem u ovom skupu i želim da se zahvalim Branku Dragašu na ovom pozivu i istakao bih sljedeće. Kao pripadnik običnog naroda, drago mi je da se nalazim na pravom mjestu među pravim ljudima koji znaju šta hoće i znaju šta treba da se uradi sa zemljom, Srbijom. Također, čovjek kad putuje kroz vrijeme mora da zna da ako uđe u pogrešan autobus, sve stanice su pogrešne. Ja se trudim da sam na pravom putu i da učestvujem koliko mogu, da animiram najobičnije ljude da se priključe ovom pokretu za spas Srbije. Drago mi je da ste mi ukazali mogućnost da se obratim i zahvalan sam ovom skupu, toliko od mene, prijatno. Pa evo, ja želim da pozdravim vas, Milane, Branka Dragaša, ekonomistove što je pokupio. Ovo je jedna prava ekipa, pravi rodoljubi koji imaju viziju da izvuku Srbiju od ovog propasta. Pa bi se obratio i svim drugim normalnim građanima, pogotovo koji su inteligentni, da se priključuju ovom pokretu Svetlo, kako bi se mogli čupati ovo zemlje s propasti. Šta bi još teo da kažem? Meni je čast da učestvujem u raspadu ove, kako da kažem, civilizacije koja je kriminalna, koja je uopšte uništila narod na planeti. Nadam se da će Vladimir Putin, kao jedan veliki državnik koji je pokupio sav civilizovani svet, da osposobi svetsku civilizaciju, da bude jedno humano društvo. šta bih rekao, dopada mi se pokret Svetlo i ja se zalažem, jedan od tih, da se ukine finansiranje ovih stranaka, i stranke su propastili ovaj narod. Kad ne bi bilo finansiranje stranaka iz budžeta, ne bi se kandidovali u ološi i koje kakvi šljamar da predstavljaju građane. Građani nisu služili da i ovi ološi predstavljaju. Nadam se da će građani na sljedećim izborima da se priključu pokretu Svetlo i da se ova banda, ova izdajnička banda koja je uništila Srbiju, i da ćemo, ja mislim, naći jedan put da se spasi ova Srbija od propasti, ali trajeće malo duži period oporavaka Srbije. I hvala vam, Milane, što ste nam omogućili da damo jedan intervju i budite pozdravljeni. Ovo se zove osjećaj ljubavi, baš ono što nas pogađa. Odi, Majo. Evo. Ja samo malo ispočetam. E, važi. Od svih osjećaja ljubav je najveći. Ljubav prema bližnjem, familiji, rodu. Dva bića iskrena na putu ka sreći i najviša ljubav, ljubav prema Bogu. Jer Bog oko nas sve ljubavlju stvori, a i nas same prema liku svome. Pa ljubeći sve što Bogu zbori, uzvraćamo ljubav Bogu jedinom. Kad nam je teško i kad srce crepi, kad duša zacvili i kad telo stenje, kad misao zaluta, a razum zaslepi, tad nam ljubav dođe kao otkrovenje. Ona nam da snagu i srce okrepi. Odvrati nam misao da nam ne zaluta. Dušu telo smiri, a razum osvetli da ne skrenemo sa Božije puta. Divno. To je bilo u fazonu Život je ljubav, najstarija poruka ispisana vinčanskim pismom. Hvala. Hvala vama.